Pozdrav svima! Tokom 11. mjeseca imam neku vrst turneje s predavanjem pod nazivom Kvantna čuda svijesti. Dio te turneje je i posjet Beogradu nakon dugo vremena, čemu se posebno radujem. Tema predavanja vezana je uz moju knjigu Šesto stanje svijesti koja se pojavila ovog proljeća, a posebno mi je drago objaviti da je dostupno i srpsko izdanje te knjige. Zapravo, kupnja knjige je ulaznica za predavanje, tako da će posjetitelji osim informacija i iskustva imati odmah i literaturu za kod kuće. Ispričat ću vam dio svoje osobne priče o tome kako sam izišao iz obične stvarnosti i ušao u onu punu čuda i čarolije. Govorit ćemo o tome što je svijest i zašto je potrebno promijeniti spoznajnu paradigmu, a također i o strukturi stvarnosti, o nečemu što su stari Indijci zvali smriti, šruti i išta devata. Dakle, radi se o jednoj vrlo zanimljivoj kombinaciji osobnog, drevnog i supermodernog u obliku kvantne fizike. S praktične strane imat ćete priliku iskusiti jedno od najnovijih NLF čitanja. Radi se o jednostavnoj i lako primjenjivoj meditativnoj metodi, čija je svrha iskustvo decentraliziranog stanja svijesti. Dakle, u Beogradu se vidimo na predavanju u četvrtak 16.11. u 18 sati. Veselim se susretu s vama. A da, i da ne zaboravim, dan kasnije, također u Beogradu, imam i drugačije predavanje za jednu manju skupinu ljudi. Radi se o jednom naprednom koraku, nekoj vrsti uvoda u tečaj integralne meditacije sa nazivom Patanđalijeve Yoga Sutre i integralna meditacija. Sve o predavanjima i prijavama za njih možete naći ispod videa. Veselim se susretu i dobrodošli.